Dragi brate, osjećamo veliku bol i duboku tugu jer si nas iznenada napustio u takoj mladoj dobi. Esko, ti si bio dobar čovjek, uvijek pozitivan, miran, veseo i veoma pažljiv prema svima. Kada smo razgovarali, uvijek si govorio pozitivno i bio ponosan na Ersidu, Denisa, Altanu, Suzanu, Enka, na prijatelje u Americi, na braću Seferaj, Dževda, Ahmeta, Eli, Saju, Bucki i mnogo drugo. Danas ja s ponosom govorim o tebi, Esko. Kao najmlađi u porodici, krenuo si putom inostranstva, zajedno s Ersidom. I brinuo si se za roditelje, za brata i sestre, koji su živjeli na Kosovo i Crnu Goru. Pažnju koju si pokazao za roditelje kad su došli u Švedsku je primjer za cijeli svijet. Posebno za oca koji je imao teške zdravstvene probleme. Ti si bio veliki radnik i radio si sve do posljednjeg daha svog života. Bio si uzoran roditelj, prateći Denisa od njegovog djetinjstva. Sa koliko ponosa si slao slike kad bi Denis igrao fudbalske utakmice. Bio si veoma ponosan na svog sina i po izgledu i na ponašanju. Ersida danas nije izgubila samo muža, već i najboljeg prijatelja u životu. Esko, bili smo bliski još od djetinjstva, a tu bliskost smo još više učvrstili sve do sada. I mi, i naše supruge, i djeca. I to ćemo nastaviti i nakon što si ti otišao. Proveli smo mnoge lijepih trenutaka zajedno i imamo puno dragih uspomena. Hvala ti za ljubav i pažnju koju si pokazao prema nama. Za uvijek ćemo te pamtiti po lijepim uspomenama koji smo dijelili. Nadam se i da si ti poneo sa sobom sve te divne trenutke koje si proveo s nama. Počivaj u miru, dragi Esko, naš voljeni brate, uvijek ćemo te se sjećati s ljubavom i čežnjom.